Arhivsko spremište Osječkog državnog arhiva bogata je riznica povijesti Slavonije i Baranje. Zna to dobro arhivista Danijel Jelaš, koji svoj radni dan redovito provodi među povijesti. Ovdje je oko 8000 dužnih metara gradiva. Najstariji dokument je matična knjiga iz Virovitice iz 1686. godine. Znači, gradivo koje čuvamo u rasponu od kraja 17. stoljeća pa sve do današnjih dana. Na dan arhiva otvorena su vrata ovog spremišta, građanima ponuđeni zanimljivi primjerci iz povijesti. Ovdje imamo imenike školske, dva poznata Osječanina, Nobelovaca Lavoslava Ružičke i Vladimira Preloga, ali tu ima i drugo zanimljivo gradiva, dakle projektna dokumentacija, zapisnici gradski, imamo i ovdje zanimljivu prvu gruntovnu knjigu tvrđe. Zanimljiva je bila i izložba dokumentarna fotografija na kojoj je izloženo 42 od čak 50.000 fotografija koje Državni arhiv ima u svom fundusu. To su uglavnom fotografije crno-bijele, obuhvaćaju 20. stoljeće. Fotografi koji su ih snimili su poznati osječki fotografi poput Legradića, Kesa, Bajsmana. Iz ovih se fotografija iščitava osječka povijest. One obuhvaćaju sve segmente života, od sporta, gospodarstva do društvenog života. O tome svjedoči i sve ono što arhiv čuva. Sva istraživanja, sve ono što čini kulturni identitet jedne sredine pohranjuju se u arhivu, tako da je njegovo značenje sigurno neupitno. Stoga će novom ravnatelju arhiva Siniši Bjedovu jedan od zadataka biti i približiti i otvoriti građanima arhiv, ali pobrinuti se da ta građa ima svoje mjesto. Prostor je doista veliki problem ove ustanove koja čak sada na tri lokacije drže arhivsko gradivo. Pritisak za preuzimanje gradiva je isto jako velik, koliko sam čuo sad ovih par dana koliko se ovdje nalazim. Međutim, nadamo se da ćemo uskoro dobiti ovu zgradu koja je u nastavku ovdje, tako da bi to bilo jedno trajnije rješenje za arhivsku građu. Inače, tijekom dana održan je i međunarodni okrugli stol na temu dokumentarne fotografije u arhivima te predstavljanje knjige Spomenica Petrijevačke župe.